Draga braćo i sestre, dragi hodočasnici i slušatelji, tako često mi svećenici od Boga poslani vama vjernicima upućujemo poruke, pa čak često i prozivke. Bivate često prozvani ovdje s ovoga mjesta ili sa drugih propovjedonica koje vi slušate i gledate. No večeras je situacija malo drugačija. Večeras smo prozvani mi svećenici. Večeras je na osobit način Božji glas i Božji prst uperen u službenike oltara, u svećenike, u one koji su dužni da uistinu Gospodina svjedoče i pronose ovim svijetom. Po proroku Joelu, starozavjetnome, prozivka najprije ide svećenicima. I nije tim svećenicima ili nije nama lako. Jer često smo u poziciji kada se i sami mučimo kako izgovoriti istinu u vremenu kad se ona ne želi čuti. Kako progovoriti o pravim stvarima kad se naše uho i naš život okrenuo osluškivati lagodnosti ovoga svijeta. Kako biti autentičan kada smo danas svi u nekoj želji da kopiramo trendove i živote u kojima živimo. Nije lako, ali smo pozvani i prozvani od Boga da govorimo i da ne ušutimo, bez obzira koliko nas to na zemlji stajalo. Nedavno jedan svećenik svjedoči, mogli ste čuti na našem radiju, kako 3 dana i 3 noći nije mogao imati mira, nije spavao. Znate li zašto svećenik 3 noći, kako on svjedoči, nije spavao? Jer je bio na mukama cijelo vrijeme, zato što je narodu kojem je propovjedao izgovorio one istine koje drugi prešućuju. Zato što je govorio i iznosio sadržaje koje ne miluju uho, nego provociraju srce i pozivaju na promjenu. Kaže, nisam 3 noći spavao od muke, pitajući se jesam li mogao zaobići i ići lakšim putem. Ali moj svećeniče, upravo si izabrao pravi put. Tvrd je to govor koji mi moramo navještati, jer narod je tvrde šije, ali smo prozvani i pozvani. Upravo ovako kao što prorok Joel kaže večeras. A što nam kaže Joel? Hajdemo zajedno, moji dragi prijatelji, braćo i sestre, ući u to tajstvo žive Božje riječi. Kaže prorok Joel, svećenici, opašite, kostrijeti, tužite, službenici žrtvenika naričite. Ovako bi trebalo. Službenici žrtvenika su oni koji, evo ovdje na ovom oltaru, slave svete mise. I poziva prorok, vidjevši stanje, ne samo svoga vremena iz kojeg je on došao, nego i našega vremena. Koliko smo se udaljili od istinske Božije poruke, da bi jedino mi trebali svećenici obući se u kostrijet, tražiti milost za ovaj narod, pokorništvo početi propovijedati i živjeti, tužiti, to znači upućivati vapaje u ime naroda, ono što su proroci činili, ono što je činio i prorok Joel na mukama, da, i oni nisu noćima spavali. Sjetite se starozavjetnih proroka, svaki koji je izabran u svojoj knjizi svjedoči, o zašto mene, Gospodine? Jer nije lako, braćo i sestre, danas u civilizaciji često laži
navještati istinu Isusa Krista, a on je rekao, ja sam istina. Nema drugih istina, nemaju dvije istine, postoji samo jedna istina, a ta istina je Isus Krist. Ta istina je Isus Krist, ne postoji varijacija na istinu. Nije to glazbena partitura, pa C, D, G, F, H, H. Postoji samo jedna istina. Evo upravo smo mi, svećenici, prozvani od proroka Joela u čitanju kojeg večeras slušamo, da navještamo tu riječ, da navještamo pokorništvo i da govorimo o postu. Evo što kaže, što bi mi trebali činiti. Kaže, svećenici, naredite sveti post. Proglasite svečani zbor, to znači okupite narod na molitvu. Starješine saberite sve stanovnike zemlje u kuću Gospodinovu. Vratite se Bogu, to hoće reći prorok. I zapjevajte, kaže tada Gospodinu, jao dana, jer Gospodnji dan je blizu i dolazi ko pohara od Svevišnjega. Trubite u trublju na Sionu, neka svi stanovnici zemlje dršću, jer dolazi Gospodnji dan. Braćo i sestre, mi smo malo uspavani, moramo to reći. Mi promatramo često događaje koji nas svakodnevno zaskaču, čudimo se, šokiramo se, čak se više i ne šokiramo, jer smo gotovo naviknuli na zlo. Naviknuli smo na katastrofe, naviknuli smo na ubojstva, navikli smo na razne pošasti koje se događaju, ali mi ostajemo ravnodušni. Ne dršćemo. Ovo drhtati ne znači bojati se, nego jedno strahopoštovanje pred Bogom. Bože moj, što će biti sa mnom? To je drhtanje. Bože moj, što će biti s dušom mojom? Bože moj, što će biti od moga života? To je drhtanje pred Gospodinom koje treba ovom svijetu. Koje više ne želi drhtati, nego traži sigurnost u propadljivosti i razvratu ovoga svijeta. Proglasite post. Zar vas to, braćo i sestre, ako čitate ono što nam vidioci prenose i svjedoče u Gospinim porukama, zar vas to ne podsjeća na ono što Gospa ovdje govori? Toliko često o postu. Ja ću vam sad pročitati samo tri dijela iz poruka gdje Gospa govori o postu. Mi smo zaboravili postiti. Evo, danas je petak. Toliko se danas s pravom u ovoj našoj civilizaciji borimo da sačuvamo nedjelju, da je dan Gospodnji. Ali hoćemo li se početi boriti za petak, jer to je dan muke i smrti Isusove. Kad smo pozvani na pokoru i post, zašto se ne borimo za petak? Da, borimo se za nedjelju, ali borimo se i za petak. Jer nestalo je pokorništva. Nestalo je žrtve, a gdje nema žrtve ne može milost teći. Ne može se ljubav pokazati bez žrtve. I kaže nam zato Gospa u poruci 2001. godine, dječice, tko moli ne boji se budućnosti, a tko posti ne boji se zla. Vidite li vi to? Tko moli, nema straha od budućnosti. Tko posti, ma ne boj se zla. U drugoj jednoj poruci, 10 godina kasnije, 2011. Gospa kaže, danas vas pozivam da molite i postite na moje nakane, jer Sotona želi uništiti moj plan. A još davno je Gospa prije 31 godinu, 1986. godine, kazala u poruci, draga djeco, danas vas pozivam na molitvu i post. Znate, draga djeco, da uz vašu pomoć mogu učiniti sve i prisiliti Sotonu da ne navodi na zlo i da se udalji od ovoga mjesta. Sotona vreba, draga djeco, svakog pojedinca. Zato vas želi u svakodnevnim stvarima zavesti i unesti pomutnju u svakoga od vas. Zato vas pozivam da vaš dan bude molitva i predanje Bogu.
Vidite li vi, ako osjećate pomutnju u svom životu, ako osjećate napasti, pa Gospod nam govori da upravo Sotona hoće da u našoj svakodnevici, vidite li, u onoj možda običnoj svakodnevici, u običnim svakodnevnim stvarima, želi nas zlo zaskočiti, zavladati nama. Zato je sveti Bernard, govoreći o snazi molitve posta, govorio: reći ću vam, kaže, nešto što ćete lako razumjeti i što ćete često doživjeti. Ako se, kažem, ne varam, veli svetac, post daje sigurnost molitvi i čini je žarkom. Molitvom se dobiva snaga za post, a postom milost molitve. Post jača molitvu, molitva jača post i prikazuje ga Gospodinu. Vidite li, braćo i sestre, da je prožeto zajedništvo posta i molitve. Postom se, toliko često čitamo od mnogih svetaca i karizmatika i onih koji su iskusili milost Isusovu, postom se najbolje čuvamo Sotone i zla. Postom. Koliko je danas ljudi postilo? Zaboravili smo i na petak. Možda smo bili u restoranima gdje nismo vodili brigu što ćemo ni pojesti. Zaboravili smo djeci i mladima reći i dječici i mladima kazati: danas je petak, pazite što ćete jesti, trebamo postiti. Ne. Gubimo petak, a ako izgubimo petak, izgubit ćemo i bitku s nedjeljom. Izgubit ćemo bitku i s nedjeljom. Naš blagopokojni Praslavko Barbarić u svojoj knjizi Postite srcem, kupite tu knjigu, Postite srcem, navodi jedan primjer od Gandija koji kaže: moja me religija uči da u svakoj nevolju koju imam ublažim molitvom i postom. Iako je poznato da je Gandhi postio iz političkih ciljeva, on je duboko vjerovao da samo Bog može promijeniti srca i naume ljudske. E ovo treba svijetu. Ovo treba, braće i sestre, ovo je deklaracija Ujedinjenih naroda. Vođe ovoga svijeta trebaju početi postiti, moliti. Jer jedino, i Gandhi kaže, jedino je po Bogu moguće mijenjati srca i stanje u svijetu. Ne diplomatskim koracima, nego na koljenima. Kao što su ovih dana Poljaci s krunicom okružili svoju državu u ovom Marijinom mjesecu, spomen na veliku pobjedu kršćana u Lepantu, molili su krunicu čuvajući svoj identitet, čuvajući Mariju, čuvajući Gospu, čuvajući vjeru, upravo od onih koji žele donijeti nevjeru, bezboštvo i poganstvo. Krunicom su svoju zemlju okružili. Evo vas ovdje, braće i sestre, iz mnogih zemalja. Gdje su nam krunice? Nemojte da budu suveniri, nego najbolje oružje s Marijom u borbi protiv zla i svijeta u kojem se ustoličio grijeh. Zato nas prorok Jona i dalje poziva: dižite uzbunu na Svetoj gori. Dižimo uzbunu. Šta znači kršćanin danas kad diže uzbunu? Propituj ovaj svijet, propituj sebe. Postavljaj pitanja koja će buditi savjest. Diži glas protiv onoga što je zlo i nemoral. Nemoj bešćutno prihvaćati nametnute vrijednosti koje nisu Isusovog podrijetla. To znači dizati uzbunu. Ne miriti se sa kulturom smrti, nego dizati glas, kao što se sad provodi 40 dana za život. Dizati glas za život. To znači, po proroku Joelu, dignuti glas na Svetoj gori. Kršćani i katolici danas to ne žele. Znate zašto ne žele? Isus je odgovorio: zato što sabiru. Lakše je sabirati i uspijevati kada prihvaćaš logiku svijeta. Ali kaže nam Isus:
Tko sa mnom ne sabire, on rasipa. Tko sa mnom ne sabire, on rasipa. Dakle, ako bez Gospodina činiš i uspijevaš, rasipaš zapravo. Zapravo stvaraš svoju propast. Uzalud se muče graditelj ako Gospodin grada ne čuva. Čuli ste to stotine puta. Nemojmo, braćo i sestre, postati suradnici zloga u ovom svijetu. Suradništvo je i šutnja. Zato prorok kaže, digni glas. Uzbuna budi. Budi glas savjesti u ovom svijetu. Što se danas događa? Upravo suprotno. Oni koji trebaju i imaju što reći, nemaju za to prigodu. Danas se ušutkuju svećenici, danas se ušutkuju proroci, a pojačava se zvuk propovjednika onoga što nije u skladu s Bogom. Na sve strane su dobili zvučnike i trube, čitajte to medije. Oni govore da svećenici ušutkaju. A trebalo bi biti ovako. Da umuknu oni koji šire zlo. Trebaju umuknuti vračari i gatari. Trebaju umuknuti pisci horoskopa. Trebaju umuknuti krivokletnici. Trebaju umuknuti radijski i televizijski programi s magijskim voditeljima i sadržajima magijskim. Trebaju umuknuti navjestitelji medijske laži. Trebaju umuknuti promicatelji raznih ideologija koje su nespojive s Božijim zakonom. Trebaju umuknuti političari koji grade zlatnu telad i kule babilonske, sve u ime novog svjetskog poretka. Oni trebaju umuknuti, a ne proroci i svećenici, a ne propovjednici i navjestitelji, ne oni koji se bore za život i čuvaju svoju vjeru. Zato, braćo i sestre, znajmo da smo u Kristu jaki i da nam ne može ništa, nikakva sotona. Isus je snagom zajedništva s Ocem Nebeskim, Duhom Svetim izgonio zloduhe. Pa zavapimo da taj zloduh iščezne iz ovog svijeta. Zavapimo Isusa i molimo i za sebe. Poškropite kuću svoju. Blagoslovite vodu. Blagoslovite sol. Budite blagoslov. Blagoslivljajte u ime Gospodnje. Da zlo ušuti, a da se milost Gospodnja nastani. Zato zaključujem s jednom molitvom za oslobođenje od zla za svakoga od nas. O Isuse Spasitelju, Gospodine moj i Bože moj, moj Bože i sve moje, koji si nas po žrtvi križa otkupio i pobjedio moć sotone, molim te da me oslobodiš od svake zlotvorne prisutnosti i od svakog utjecanja zloga. Molim te u tvoje ime, molim te po tvojim svetim ranama, molim te po tvojoj krvi, molim te po tvome križu, molim te po zagovoru Gospe Marije bezgrešne i žalosne, krv i voda što su provreli iz tvoga boka, neka nas oslobode, ozdrave i čuvaju. Amen.